Ako je mrtav, pa juče smo se čuli, dogovorili smo se danas stan. A jesi ti normalan čovjek, ali ti vidiš dotičnu scenu? Jel vidiš pokrivenog čovjeka? Pa vidim, ja ovdje imam klijenta, ja moram da pokažem stan. Pa život ide tako. Idemo, kujna, isto italijanske pločice. Smrt čoveka na Balkanu.